Što je danas uspjeh? Danas se velikim uspjehom smatra imati mnogo nekretnina, imati mnogo diploma i titula, imati najbolji automobil u kvartu, imati mnogo boca skupocjenog vina, imati mnogo kućnih ljubimaca. Ajme gospodine, kako lipih 7 pasa imate. No smatra li se danas uspjehom kad obitelj ima mnogo djece? To je odmah staromodno, nazadno, neodgovorno, nezdravo i najčešće takve roditelje svrstavamo u koš manje obrazovanih i ekonomski siromašnih. Tako je mislio i francuski predsjednik Macron, koji je izjavio da se obrazovane žene nikad ne bi odlučile na 7, 8 ili 9 djece. A onda je počeo dobivati razglednice iz cijelog svijeta koje su mu slale majke s mnogo djece. Majke su uz djecu istaknule i diplome s prestižnih svjetskih sveučilišta. A takva je i naša gošća večeras, ali o tome malo kasnije. Pa zar imati mnogo lijepo odgojene djece nije ljepše od svih gore spomenutih uspjeha? Mnogo je predrasuda prema obiteljima s više djece, pa čak i među katolicima. Mnogi su katolici u strahu da se otvore životu i kod planiranja obitelji ispada da više vjeruju ekonomiji nego li Bogu. Ali koliko je to katolički? Gdje je Božja providnost na ljestvici parametara za planiranje obitelji? Odmah ispod kreditne sposobnosti ili odmah ispod ugovora za stalno? Ili možda odmah ispod putovanja na Tajland? Ili je uopće nema na toj ljestvici? Naravno da se treba ponašati odgovorno, ali dijete se može odgojiti i bez stana 100 kvadrata s centralnim grijanjem i bez 2 saborske plaće. Bitno da je roditeljska ljubav tu. Za one koji se boje gubitka vlastite udobnosti dolaskom djece u njihove živote, pripremili smo par prednosti imanja više djece u obitelji. Prvo, jednom ditetu daš ime po babi, drugom po didu, trećem i četvrtom po drugoj babi i didu, petom po tetki koju voli, šestom i sedmom ditetu po najboljim prijateljima, a osmom ditetu po svecu kojem se utječeš. I svi sretni i zadovoljni. Drugo, kad imaš mnogo djece, nikad ti neće biti dosadno. Nikad ti neće faliti jedan za bacit na košarku, nogomet, odbojku i slično. Idealna prilika za izvježbat svoje trenerske sposobnosti. Treće, djeca su roditeljima izvrsna škola različitih vrlina. Opominju te kad činiš zlo i kad si nedosljedan. Potiču te na dobro, pomažu ti razviti strpljivost, blagost, marljivost, pravednost, umjerenost, razboritost, ali i vjeru, nadu i ljubav. Imati puno djece, to je autocesta za raj. Četvrto, sada postoji udruga 3+ za obitelji s više djece preko koje dobiješ karticu s kojom ostvaruješ popuste na razne brendove. Peto, budući da je kod nas običaj kad ideš kome u goste donijeti kesu, nakon što dobiješ 5 dijete više te niko neće ometati u miru tvojeg doma. Čak ćete izbjegavati članove obitelji koji su prije svakodnevno svraćali. Čekaj, je li ovo prednost ili nedostatak? Šesto, izvjesno je da ćeš morati položiti i za C kategoriju vozila, pa uvijek možeš voziti kamion u fušu. Sedmo, dani ti duže traju jer manje spavaš. Za kraj jedna napomena. Nije dovoljno samo imati više djece. Ako stvarno želiš tako sebe posvetiti, onda se i svojoj velikoj obitelji trebaš posvetiti. I ne zaboraviti uključiti Boga u cijelu priču. Tek tada će vaše svjedočanstvo biti u ovom svijetu glasno kao što su djeca iz velikih obitelji glasna. Jeste li primijetili kako su djeca iz velikih obitelji glasnija od ostale djece? Ono govore ko da im je caps lock stalno uključen u glasnicama, a?